Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti Mreže TV Zagreb. Uspješne u sportu, uspješne u poslu. Naziv je konferencije održane u zagrebačkom hotelu Westin u sklopu koje su bivše uspješne sportašice progovorile o tranziciji u poslovne karijere te izazovima na koje su naišle, ali i prednostima koje bavljenje sportom u današnjem korporativnom usponu sa sobom nosi. Da žene mogu biti uspješne sportašice dugo je poznata činjenica, no na koji to način realizirane i ka odličnim rezultatima usmjerene sportašice prelaskom na tržište rada mogu pridonijeti svojim kvalitetama i u poslovnom okruženju, saznali smo u hotelu Westin na konferenciji Uspješne u sportu, uspješne u poslu. Pokušavamo osvijestiti poslodavce koliko su bivše sportašice dodatni faktor poslodavcima u velikim kompanijama, koliko su u stanju osnovati svoje kompanije i koliko taj utjecaj sporta, sve te vrline i karakteristike koje su dobile u sportu, koliko su dobre kasnije u poslu. I napravili smo istraživanje na 140 ispitanica gdje smo došli do karakteristika da su to samopouzdanje, upornost i volja, da su najveće karakteristike koje iz sporta su prebacili kasnije na posao. Meni je izuzetna čast danas biti na ovoj konferenciji. Ovo je velika stvar. Ministarstvo kontinuirano radi na ravnopravnosti spolova. Želimo imati što više žena u sportu i upravo zato kroz naš program dualnih karijera. Evo, možemo se pohvaliti ove godine čak 41% upravo tih stipendija za naše sportašice. Uspješne sportašice, zahvaljujući svojim kreativnim strategijama, vrlo često vode i plodonosne poslovne karijere. Ova današnja naša konferencija je usmjerena na tom da se pokaže da sportska karijera nije prepreka za uspješnu poslovnu karijeru, da motiviramo u ovom slučaju naše sportašice da shvate da se jedno i drugo može kombinirati, da se jedno može nastaviti nakon drugoga. Vještine stečene bavljenjem sportom itekako mogu biti korisne i u poslovnom okruženju, a među najčešćima su fleksibilnost i mogućnost prilagodbe na novo nastale situacije. Kad stvari idu dobro, ali i najviše kad stvari ne idu onako kako si planirao, to je nešto što naučiš vrlo brzo u sportu, dignuti se nakon pada, nakon neuspjeha, i mislim da to je nešto što je vrlo korisno uvijek gledati dugoročne ciljeve, a ne posustajati na nekakvim sitnim problemima koje možda imaš danas i sutra. Žene se u sportskom i poslovnom okruženju i dan danas suočavaju sa diskriminatornim praksama. Ja sam imala priliku raditi u vrlo ambijentu koje je u principu vođen muškarcima i sigurno na prvu je neobično imati nekada mladu curu, sad ženu u sobi za sastanke, ali sve više se i to normalizira. Kombinacija sporta i rada u daljnjem poslovnom razvoju dobitna je kombinacija. Jako puno toga što sam naučila kroz sport sam uspjela i primijeniti u rad. Prije svega taj jedan način da se fokusiraš, da svoje prioritete posložiš na adekvatan način. Nemaš vremena da utječeš na sve, tako da usmjeriš svoju energiju na ono na što ti možeš utjecat. Najčešći izazovi koje sportašice prelaskom u poslovni svijet doživljavaju su, osim već spomenutih diskriminatornih praksi, nedostatak mentorske podrške, pristup financiranja te manjak uzora među uspješnim poduzetnicama upravo zbog barijera na koje nailaze. Nezavisni zastupnici u Gradskoj skupštini Grada Zagreba Ivica Lovrić i Gordana Rusak održali su konferenciju za medije. Poručili su kako trenutna gradska vlast odugovlači sa obnovom škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Osvrnule su se na druge aktivnosti u metropoli. Škola primijenjene umjetnosti i dizajna i dalje nije obnovljena nakon potresa koji je Zagreb zadesio 2020. godine. Tim povodom nezavisni zastupnici u Skupštini Grada Zagreba, Ivica Lovrić i Gordana Rusak, održali su preskonferenciju. Zatečeni ovih dana najavom Tomislava Tomaševića da će školu primijenjene umjetnosti i dizajna popularni špud premjestiti na Velesajmu u kineski paviljon. Ponukala nas je da se oglasimo i da pozovemo učenike, roditelje, ali cjelokupnu zagrebačku javnost da se odupru, da konačno kažemo ne Tomaševiću i njegovim ludostima i njegovim eksperimentima koje on provodi nad ovim gradom, a posebno nad špudom
i Špudovim učenicima. Lovrić je podsjetio kako je riječ o jednoj od najstarijih škola u gradu Zagrebu, te je to najstarija umjetnička škola u Republici Hrvatskoj. Zastupnici su podsjetili kako je tekla obnova škole kada su oni bili članovi prethodne gradske vlasti. Školska zgrada je nažalost stradala teško u zagrebačkom potresu od gotovo prije 3 godine i mi smo tad započeli njenu obnovu vrlo brzo, nekoliko dana nakon potresa započela je prva faza obnove, znači stabilizacija zgrade, otklanjanje ugroze. I ta prva faza obnove je bila završena negdje početkom 2021. Paralelno smo izradili i projektnu dokumentaciju za drugu fazu obnove, odnosno za cjelovitu obnovu školske zgrade. Raspisali javni natječaj za radove. Poručili su kako su od dolaska na vlast stranke Možemo u lipnju 2021. podnesena 2 natječaja za obnovu, nakon čega je prvi natječaj poništen u travnju. Podsjetit ću, procijenjena vrijednost radova je bila 90 milijuna kuna i te druge faze i sredstva su bila osigurana u Fondu solidarnosti. Paralelno s dolaskom Tomaševića na vlast, ovdje na ovom objektu pojavio se i njegov zamjenik Luka Korlajet, doveo je tog već sad glasovitog Berislava Medića, svoga prijatelja i kolegu, koji je počeo intervenciju u projektnu dokumentaciju. Pa je nalagao, kao i na Titušu, na Gornjogradskoj gimnaziji i na drugima, nalagao je projektantima da mijenjaju materijale, da mijenjaju troškovnike, da mijenjaju projekt. Gradonačelnik Tomašević je u veljači ove godine raspisao 2. natječaj za radove, no i on je kasnije poništen. Zastupnici tvrde kako gradonačelnik nastoji, kako kažu, razvući obnovu, te školu trajno premjestiti na Velesajam. Ja pozivam cjelokupnu zagrebačku javnost, pozivam učenike i roditelje da kažemo Tomaševiću ne, odustani od preseljenja Špuda i započni žurno obnovu ove školske zgrade. Svi preduvjeti za to postoje. Nažalost, više nećemo moći povući sredstva iz Fonda solidarnosti. Obnovu ove škole, nažalost, morat će platiti Zagrepčani, kao što plaćaju i brojne druge propuste Tomaševića. I, nažalost, ta obnova sigurno neće više stajati onih početnih 90 milijuna kuna, nego najvjerojatnije negdje duplo više. Zastupnica Gordana Rusak podsjetila je na 2 aktualnosti u gradu Zagrebu. Sad ovaj govor me podsjetio i na pitanje vrtića na Žitnjaku. Znači isti modus operandi, poništiti natječaj, godinu dana se ništa ne događa, zatim ide novi natječaj i tako onda se, naravno, uz duplo poskupljenje i onda ide kao otvaranje gradilišta i ko zna kad će i taj vrtić. Tvrdi kako i kamioni čistoće u metropoli nisu u ispravnom stanju. Osvrnut ću se danas na činjenicu da je kamion čistoće pokušavao dići nove spremnike na uglu Deželićeve i Kačićeve i da mu to nije uspjelo. Pa je onda došao novi kamion da bi to probao, dakle nešto s hidraulikom, po mojoj informaciji na tom kamionu ne štima, dakle nije u redu, što znači da zapravo imaju neispravne kamione kojima pokušavaju obaviti neki posao. Isto tako, došlo jučer navečer do požara na kamionu čistoće u Jelkovcu. Dakle, izašli su vatrogasci, policija na teren, kola hitne pomoći. Zastupnici su zaključili kako je s aktualnom vlašću opasno živjeti u gradu Zagrebu. 3 tjedna nakon posljednje sjednice ponovno je zasjedalo Gradsko vijeće Kutine. Osim što je izglasana odluka o izvršenju ovogodišnjeg proračuna, odluka o kreditnom zaduženju grada za rekonstrukciju doma u Repušnici, vijećnici su nakon dogovora vladajućih i oporbe ipak jednoglasno podržali odluku o prodaji zemljišta u Kutinskoj industrijsko-logističkoj zoni. Kutinsko gradsko vijeće održalo je još jednu sjednicu. Iako se na dnevnom redu našlo nekoliko značajnih točaka, ona o početku postupka javnog natječaja za prodaju zemljišta u industrijsko-logističkoj zoni pokazala je da se vladajući i oporba ipak nekada mogu dogovoriti, ali i prihvatiti neke dopune prvotno predložene odluke. Naime, vijećnik HSS-a Dragutin Wagner tražio je da se u javnom natječaju što preciznije definiraju svi njegovi uvjeti, te da se definira koja se postrojenja nikako ne mogu na tom zemljištu graditi. Pokušavamo se boriti da nam Kutina ostane što čišća, što zelenija i bez spalionica. Wagner je dobio i podršku nezavisnog vijećnika Ivice Glibe. Slažem se u ovoj stvari sa kolegom Wagnerom, bilo bi dobro. Vijećnik Glibo istaknuo je da predstavnici grada trebaju u obzir uzeti i mišljenje građana
koji su zabrinuti onime što bi se moglo graditi u industrijsko-logističkoj zoni. Ja sam nedavno dobio i njihov mail, ljudi su se potpisali, tu je i naš bivši dogradonačelnik Damir Markuš, kojeg izuzetno cijenim, ima tu još nekoliko ljudi koji su potpisani i ja mislim da interes svima da taj projekt uspije, da bude na dobrobit građana Kutine i da djelatnosti koje tamo budu u skladu s onim što svi želimo, pa i u skladu s ovim što je rekao i vijećnik Wagner. SDP-ova vijećnica Jasminka Molnar isto je kao i vijećnik Dragutin Wagner tražila pojašnjenje za riječi koje je izgovorio Mirko Budiša iz Fonda za zaštitu okoliša u jednoj političkoj emisiji na državnoj televiziji. Tajnik Fonda za okoliš Mirko Budiša izjavio da idu pripreme za spalionicu u Kutinu. Zar to nije opravdani razlog da stvarno posumnjamo u iskrenost? Naravno da podržavamo dolazak investitora u Kutinu, ali 68.000 kvadrata nije malo. To je gradsko zemljište za koje želimo da nam se kaže što će na tom zemljištu se graditi i proizvoditi. Nakon svega izrečenog, klub vijećnika HDZ-a tražio je stanku za dogovor, a na razgovor su bili pozvani i predstavnici oporbenih stranaka. Nakon konzultacija, gradonačelnik je ustvrdio da se prihvaća amandman kojeg je podnio vijećnik Wagner. Ilaza Kutina je namijenjena izgradnji logističkih terminala velikih površina, skladišno-manipulativnih objekata, postrojenja i površina te industrijskih postrojenja i investicijama u pogone za proizvodnju energije iz obnovljivih izvora u zagradi osim upotrebe otpada i muljeva. Vijećnici su tako jasno definirali što se neće moći graditi na parceli koja ide na prodaju predloženim natječajem. S obzirom da su postigli dogovor oko uvrštavanja spornih odredbi u tekst natječaja, odluku o početku postupka javnog natječaja za prodaju zemljišta u industrijsko-logističkoj zoni podržalo je svih 17 prisutnih vijećnika. Lijepo vrijeme omogućilo je dugotrajniju građevinsku sezonu što se primjećuje na sisačkim ulicama. Među većim gradilištima je sisačko naselje Zibel, gdje je u tijeku rekonstrukcija dvije značajne prometnice. Radove je obišla i gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček sa suradnicima. U odvojku ulice Augusta Cesarca na sisačkom Zibelu, koju u Siščani često posjećuju zbog ambulante i pošte, na mjestu starog uređuje se sasvim novo parkiralište s višestruko brojnim parkirnim mjestima. Radovi su započeli 25. rujna, ugovorni rok je 60 radnih dana. Mislimo da će radovi i trebali bi biti gotovi prije roka. Malo je bilo osjetljivo regulacija prometa i zaista se zahvaljujemo svima koji žive na Zibelu, pogotovo u ulici Hrvatskih domobrana Cesarčevoj. Kako bi napravili parkiralište, naravno moramo ukloniti sva vozila, moramo napraviti sve one zahvate na asfaltnoj površini, na zelenoj površini koji su nužni. U ovom odvojku Cesarčeve, koju Siščani često obilaze budući da je tu i ambulanta i pošta, ćemo napraviti gotovo dvostruko veći broj parkirališnih mjesta. Dakle, sa nekih 15-ak dolazimo do preko 30 parkirnih mjesta, a sve kako bi svima onima koji se ovdje bilo privremeno našli, a bilo da žive ovdje, olakšali nešto što nam je svaki dan teškoća. Osim radova na odvojku Cesarčeve i parkiralištu, a čija je vrijednost oko 1 milijun eura, na Zibelu traju radovi na još jednoj ulici. Ulica Hrvatskih domobrana vrlo, vrlo dugačka i vrlo zahtjevna ulica. Trenutno smo dvije faze u isto vrijeme pokrenuli i nadamo se da će nas ovo vrijeme poslužiti dovoljno dugo da evo početkom sljedeće godine ulica Hrvatskih domobrana nakon preko 40 godina dobi ne samo novi asfaltni sloj, nego i dugo očekivani nogostup kako bi svi naši školarci sigurno stigli do osnovne škole Viktorovac. Podsjetimo kako su radovi na ulici Hrvatskih domobrana počeli krajem ožujka. Dodajmo tome i kako će se kada rekonstrukcija završi promet u Cesarčevoj odvijati jednosmjerno prema ulici Hrvatskih domobrana.
Ovaj mjesec posvećujemo obrtnicima i poduzetnicima, poručio je zamjenik gradonačelnika Bjelovara Igor Brajdić prilikom obilaska još jednog bjelovarskog poduzetnika. Kako se tom prilikom moglo čuti, važno je imati dobru suradnju s poduzetnicima i pomagati im u njihovom poslovanju kako bi se razvijali, osiguravali si tržište, a u konačnici i otvarali nova radna mjesta. Grad Bjelovar redovito je putem raznih mjera poticao lokalne poduzetnike. No to se, prema riječima zamjenika gradonačelnika Bjelovara Igora Brajdića, pokazalo neučinkovitim. Priča se okrenula u drugom pravcu, pa tako primjerice danas grad subvencionira kamate na poduzetničke kredite ili pomaže u osiguravanju prostora za rad. Takvu je pomoć od grada zatražila jedna destilerija i dobila prostor u prigradskom naselju Veliko Korenovo. Poanta je zapravo da se Matko nama obratio početkom 2022. godine, donio nam je poslovni plan, iznio je poslovnu ideju i onako malo je tada tužnim glasom rekao: imam ideju, želim raditi, hoću raditi, mogu raditi, ali nitko mi ne želi dati priliku. Evo, tu je moja ekipa iz Odjela za gospodarstvo koja ga je primila, koja je proučila poslovni plan. Došli su kod mene, zajednički smo se dogovorili, ocijenili smo ideju itekako vrijednom i dali smo u najam ovaj prostor na 10 godina za proizvodnju džina. Danas svi šeraju, svi dijele da je Matko osvojio zlatnu medalju i s ponosom to dijele i trebamo se s tim ponositi, dakako, i mi se u gradu Bjelovaru izuzetno ponosimo time. Ovom prilikom bi se volio zahvaliti gradu, što mi je u stvari stvarno pružio priliku, jer evo, kao mladi poduzetnik meni je bilo stvarno, ajmo reći, dosta teško, imao sam ograničena sredstva i što se tiče najmova poslovnih prostora u Bjelovaru, cijene su jako bile visoke, tako da evo, obratio sam se u jednom trenutku i gradu i stvarno se moram zahvaliti što su mi dali priliku i toliko se potrudili u stvari da mi omogući i pronađu neki adekvatan prostor gdje bi u stvari mogao pokrenuti sve ovo, tako da stvarno, evo, ovdje su ljudi koji su zasluženi za to i stvarno što su vjerovali u mene, dali mi tu priliku da postignem to sve, da u stvari krenem u to. Od ideje pa do realizacije bilo je potrebno više godina, no u konačnici je ipak najbitniji uspjeh. Što se tiče, ajmo reći, od kada je firma prijavljena, sama ideja se razvijala puno duže, tako da ono, mislim, ja se hobistički bavim ovim svime, znači, mislim, čak i vučem korijene ono kako je to bilo, dok sam bio mali, djede pekao rakiju, tako da i tu je bilo isto, neka iskustva sam dobio. Obitelj su mi kemičari, tako da isto taj sami proces je isto bio puno lakši jer sam se mogao obratiti svojim roditeljima za pomoć. Isto također ona neka ljubav prema prirodi i sve to ono, da stvorim neki proizvod u skladu sa prirodom. A da, što sam toga htio reći, ono, prije 4 godine sam ja krenuo, ajmo reći, eksperimentaciju sa svim tim nekom idejom kako bi to sve moglo izgledati. Onda sam se odvažio poslije fakulteta da kažem ok, idem probati nešto svoje, idem probati stvoriti nešto, na neki način kroz ovaj proizvod isto pokazivati, možda malo čudno, ali pokazivati ljepote lijepe naše. Tako da, ono, recimo, kroz to bilje koje imamo tu raznolikost, unatoč tome koliko smo toliko mali, ali imamo tu raznolikost i to smo, recimo, htjeli kroz naš džin pokazati. A uspjeh na nedavno održanoj manifestaciji Džin Istra došao je pomalo neočekivano. To je bilo ono, idem glavom kroz zid, odmah ću vam reći, jer stvarno hrvatska scena, u stvari, što se tiče Džin Istra, ono, mediji pišu da je to najbolji džin u Hrvatskoj, ali stvarno na tom sajmu, ajmo reći, natjecanju su bili i destilerije iz drugih država, tako da je bila i Slovenija, Italija, Srbija, tako ono, bilo, ajmo reći da je to međunarodne razine, i dok smo došli tamo, ono, naravno, poznajemo određene destilatere, znamo i određene destilerije, znamo da jako kvalitetno radi, i ono, rekli smo, ok, idemo možda više upoznati te ljude, sprijateljiti se s njima, čuti njihovo iskustvo, i na kraju pameti nam je bilo da ćemo mi išta osvojiti, ali evo, poklopile su se zvijezde i vjerojatno i trud i ljubav prema ovome što radimo i struka je to procijenila da je to kvalitetno. Dokaz je ovo da se i sama ideja može pretočiti u uspješno poslovanje. A zahvaljujući gradu Bjelovaru, idućih 10 godina ovaj mladi poduzetnik ne mora brinuti o poslovnom prostoru. Slijedi pregled kratkih vijesti. Na području turističke zajednice Bjelovarsko-bilogorske županije u prvih 9 mjeseci ove godine ostvareno je 25.457 dolazaka i 85.405 noćenja, što je povećanje u odnosu na prošlu godinu za 30% u dolascima i 22% u noćenjima. U ukupnom 9-mjesečnom turističkom prometu u ovoj godini
U evidenciji gostiju prednjače domaći gosti, sa ostvarenih nešto više od 55.000 noćenja i 17.000 dolazaka. Što se tiče stranih gostiju, ostvareno je 8.000 dolazaka i 30.000 noćenja. U odnosu na prošlu godinu bilježi se tako povećanje za 35% u dolascima i 49% u noćenjima stranih turista. U prostoru gimnazije Sisak potpisan je ugovor između Fakulteta organizacije i informatike Sveučilišta u Zagrebu i gimnazije Sisak o zakupu poslovnog prostora kojeg će koristiti fakultet za potrebe odvijanja nastave. Podsjetimo kako je Sisačko-moslavačka županija na zgradi gimnazije sredstvima Fonda solidarnosti provela cjelovitu obnovu nakon potresa, te su se u nju srednjoškolci vratili s početkom ove školske godine. Obnova škole rezultirala je i proširenjem kapaciteta, a jedan od rezultata je i ostvarena suradnja gimnazije Sisak i Fakulteta organizacije informatike. Gimnazija je ujedno dobila priliku organizirati nastavu u jutarnjoj smjeni, no gimnazija Sisak će potpisivanjem ugovora s Fakultetom organizacije informatike dobiti i sasvim novu dimenziju i drugačije ozračje, s obzirom da će srednjoškolci kao budući studenti dijeliti prostor sa studentima, što ih može dodatno motivirati i dati im ideje za nastavak školovanja. Inače, FOI u Sisku izvodi stručni prijediplomski studij informacijske tehnologije i digitalizacija poslovanja, a pohađa ga 100 studenata. Zagrebačka županija redovito pomaže projekte lokalnih jedinica na svom području, pa tako i na području općine Križ. Zagrebačka županija toj moslavačkoj općini tako je nedavno odobrila potporu za još nekoliko projekata. Za izgradnju društvenog doma u Širincu dobivene su sredstva Zagrebačke županije u iznosu od 25.000 eura. Vrijednost projekta iznosi oko 100.000 eura. Dobivena su sredstva Zagrebačke županije u iznosu od 25.000 eura za uređenje Moslavačke ulice u Križu. Ukupna vrijednost navedenih radova procjenjuje se na oko 110.000 eura. Dobiveno je 40.000 eura Zagrebačke županije za drugu fazu uređenja pješačke biciklističke staze u industrijskoj cesti, odnosno od Žutičke ulice do ceste Močilo. Te tri investicije na području općine Križ Zagrebačka županija pomoći će sa 90.000 eura. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri.